promicanje i provođenje zdravstvene njege, briga o psihičkom, fizičkom i socijalnom statusu medicinskih tehničara i sestara, sudjelovanje u humanitarnom i domoljubnom radu, samo su neki od ciljeva novoosnovane udruge. Izgrađujemo partnerske odnose s nevladinim udrugama te lokalnom samoupravom u svrhu podizanja ciljeva udruge. Različitim akcijama upoznavat ćemo javnost s radom naših članova. Upoznavati javnost sa svojim radom putem medija. Mi smo tu udrugu osnovali evo sa ciljem, ako ćemo ga staviti u jednoj rečenici, da se istina o Domovinskom ratu, pogotovo u zbivanjima u Slavonskom Brodu i napose u našem radu u bolnici tijekom ratnih zbivanja od 1991. do 1995. da se ta istina sazna i da se jednostavno da se ona i ne zaboravi. U svome djelovanju, kažu, posebno će se usmjeriti na branitelje, medicinske sestre, tehničare i liječnike, čiji je doprinos tijekom rata bio nemjerljiv. Smatramo da smo jako puno dali uz pomoć, svakako mi smo bili pomoć našim liječnicima koji su visok nivo i zavidne stručnosti pokazali, osposobili smo se uz njih. Danas smo im zahvalni na svemu tome što se dogodilo. Prva sam sestra koja je izašla iz zdravstvene ustanove procijepiti tadašnji zbor Narodne garde sa doktorom Krečkovskim Borisom. Mi medicinski tehničari i sestre dali smo jedan veliki doprinos u ratu, u zbrinjavanju naših ranjenika, kako pripadnika vojnih postrojbi, tako i civila. Tijekom rata zbrinuli su oko 8000 ranjenika. S ciljem pružanja što bolje i kvalitetnije pomoći, mnogi su iz zdravstvenih ustanova otišli na prvu liniju. Kako u 139. 108. brigadu, 157. brigadu, a jedan dio kolega je otišao u postrojbe specijalne policije. Sve skupa je 25 tehničara bilo pripadnika naših postrojbi ratni i 8 pripadnika je bilo u postrojbama specijalne policije. Iznimno je značajan, smatraju, doprinos Slavonsko-brodske bolnice, no tvrde u novoosnovanoj udruzi, bez obzira na to, ona nema status koji zaslužuje. Slušali smo puno o bolnicama u Vukovaru, o bolnicama u Splitu, a u ratnoj bolnici koja je najveća ratna bolnica u posljeratnoj Europi, a to je opća bolnica dr. Josip Benčević, se jako malo znalo. Na svim tim našim sestrinskim kongresima primijetili smo da smo neprimjećeni. Stoga smo odlučili pustiti svoj glas, pustiti svoju ruku da se nešto napiše, stavi na papir. Jedan sam od koautora knjige koju su izdale medicinske sestre sjećanja na Domovinski rat. Da bi ona živjela, tu su mlađe generacije. Svojim radom želim doprinijeti da se ne zaboravi žrtva svih medicinskih sestara i tehničara, ali i svih ostalih djelatnika naše bolnice, i da je na nama, mlađim generacijama, da im odamo počast i zahvalnost za sve što su napravile, jer da nije bilo njih i njihove žrtve, mi danas ne bi bili tu. Potencijali rad udruge prepoznali su i u gradskoj te županijskoj HVIDRI. Članovi ove udruge bili prvi koji su prihvatali naše ranjenike, koji su prihvatali sve stradale u Brodu, civilne žrtve, djecu poginulu u Slavonskom Brodu, i oni su ti koji mogu pronijeti istinu o svim događanjima u gradu Slavonskom Brodu tijekom 1992. godine. Kako onda, tako i danas. Članovi i dalje pomažu brojnim ratnim invalidima, te poručuju nastavit će svoje djelovanje i širiti istinu o ratnim danima u Slavonskome Brodu.